radi. Bez migaca. E ovo je Crnogori, to je ta baha to. Opa, čekaj, mi ćemo sve Dobar dan i dobrodošli u treći SUV Renault izazov gdje naravno osvajamo asfaltnu džunglu. Prije nego što se upustimo u našu današnju asfaltnu džunglu, moramo predstaviti članove naše današnje ekspedicije. Prvi u nizu, najveći SUV Renault Koleos. Automatsko uključivanje i isključivanje dugih svjetala. Upozorenje o otkrivanju umora i upozorenje o promjeni voznog traka. Sve to ima naš predivan Koleos. S nama danas ovdje je i profesorica psihologije Snježana, koja ne samo da je hrabra, već posjeduje i stručno znanje za savladavanje asfaltne džungle. Isto tako trebamo i vozača ovog predivnog, najvećeg SUV Renaulta Koleosa. Nitko bolji za to nego Bor. Bog. Odmah da te pitam, što te najviše izluđuje u prometu, kad bi najviše poludio i jednostavno kad ti puls skoči na 360? Pomislim da je to bahatost definitivno drugih vozača. Bor, ja sam siguran da bahatosti u današnjoj asfaltnoj džungli neće paliti. Ali prije svega moramo ti nešto otkriti. Osim što ćemo pratiti ostale, naravno vozače u prometu, pratiti ćemo i tebe. I to pomoću empatike ćemo mjeriti razinu stresa u tvom organizmu. Daj mi molim tebi ruku da ti postavim, evo ga. Jesmo spremni? Spremni? Krećemo. Bez migavca, naravno. Vozač neće signalizirati na vrijeme. U ovoj džungli trebamo ući u glave vozača da pokušavamo pročitati namjere drugih. Evo ovo ću govoriti, to je ta bahatost. Čovjek bez invalidne naljepnice je stao preko dva invalidna mjesta. Šljam ove asfaltne džungle. To je primjer prometne nekulture. Če, ova gospođa sada, evo, nevjerovatno, ona ima nekakve balone na napuhavanju, možda je stvarno misla da će to leti. Opa, čekaj, mi ćemo se odmah. Nemo ga, sad je stvarno pravi primjer obzirnosti u prometu bio. U ovoj džungli ima pažljivih vozača, svi su se maknuli. Sada ćemo se tu sparkirati. A je, našo si ga, ajde da vidimo. Evo kamera, možeš više vjerovati kameri nego svojim očima. Približio se ti auto ispred ili izad, nema straha, on će te upozoriti. Ovo je parkiranje bez ikakvih problema. Uspjeli smo savladati i treću asfaltnu džunglu i to sa Renault Koleosom kojeg je vozio naravno naš dragi Bor. Bor, svaka ti čast, uspio si zabrati drugi put i odolio si svim bahatim izazovima koji su se nalazili u našoj današnjoj asfaltnoj džungli. Hvala, nadam se da ću to i gledatelji prepoznati. Snježana, se ti slažeš? Slažem se, Bor. Čestitam. Apsolutno. Mi smo uspjeli sa Renault Capturom, Kadžarom i Koleosom savladati tri asfaltne džungle. Sada je, dragi gledatelji, naravno, red na vas. Vi ćete odabrati koji vozač najbolje savladao asfaltnu džunglu. Zato nas pratite na Facebooku i naravno glasite. I sretno svima!